Dragi moji, dobrodošli u još jednu video lekciju iz kemije. Počinjemo sa novom nastavnom cjelinom o tvarima. A prva lekcija unutar te nove nastavne cjeline su tvari i agregacijska stanja. Pa krenimo. Prvo ćemo definirati što su to tvari. Ako ste ikad razmišljali o tome, kad god primite neki predmet u ruke, možete vidjeti da bilo koja stvar koja je građena od tvari ima svoju masu i zauzima prostor. Primjerice, uzmi najbliži predmet koji se sad pored tebe nalazi. Evo, ja ću uzeti mobitel. Kad ga uzmem u ruke, osjećam da taj mobitel ima nekakvu masu, a bome zauzima i određeni dio prostora u mojoj sobi. Tvari mogu podijeliti u dvije osnovne skupine. Na čiste tvari i na smjese tvari. Čiste tvari dijele se na elementarne tvari ili elemente i na kemijske spojeve. A smjese tvari dijele se na homogene smjese i heterogene smjese. Elementarne tvari razlikujemo kao dvije osnovne skupine, kao metale i nemetale. Metali se pojavljuju u elementarnom obliku kao atomi, to je vidljivo na ovoj sličici, a nemetali se u svom elementarnom obliku pojavljuju kao dvo ili više atomne molekule. Pa primjerice, u prirodi kisik dolazi kao dvoatomna molekula O2. Prikazano na ovoj sličici, ovo je molekula kisika, dva atoma spojena u molekulu, a inače kisik se u kemiji označava crvenom bojom. Primjer nemetala u elementarnom obliku su još N2 molekula dušika, P4 molekula fosfora, S8 molekula sumpora itd. Kemijski spojevi se dijele u dvije osnovne skupine, a to su organski i anorganski spojevi. Organski spojevi svi imaju osnovni kostur građen od ugljika i vodika, u čiju strukturu mogu biti umetnuti nekakvi anorganski atomi poput kisika, dušika, flora, klora i drugih. Primjer takvih spojeva su šećeri ili alkoholi. Anorganski spojevi su svi drugi spojevi koji mogu biti ionski ili kovalentni u kojima je povezano dva ili više različitih ili istih atoma. Na sličici je ovdje prikazan primjer molekule CO2 kao nekakav kemijski spoj. Prepoznajem da je to CO2 zato što se ova molekula sastoji od jednog crnog atoma, crnom bojom označavam u kemiji ugljik, i dva crvena atoma, to su atomi kisika, dakle CO2 kao primjer kemijskog spoja. Smjese tvari dijelimo još jednom na homogene i heterogene smjese. Homogene smjese su takve smjese u kojima mi ne možemo na prvi pogled, odnosno golim okom, razlikovati njezine sastojke. Primjeri homogenih smjesa su sve prave otopine. Prave otopine nastaju kad u vodi ili nekom drugom dobrom otapalu uspješno otopiš čitavu tvar. Primjer je slana voda. Još neki primjeri su vodena otopina šećera ili vodena otopina cedevite. A otopina to jest smjesa u ovom slučaju kakaa i mlijeka i mnoge druge. U heterogenim smjesama već na prvi pogled, odnosno golim okom, razlikujemo sastojke od kojih se ta smjesa sastoji. Primjer je pijesak. Kad pogledaš u pijesak, u njemu razlikuješ različite oblike različitih boja, znači na prvi pogled možeš vidjeti različite sastojke. Ili smjesa koju stavljaš na
tijesto od pice. Znači gori vidiš različite sastojke, komadiće gljiva, salame, sira, kečap, rajčica, feferoni, svašta nešto. Ili još jedan idealan primjer heterogene smjese bila bi juha neke vrste u kojoj imaš povrće, meso, začine, svašta nešto unutra što mama već odluči staviti. Sad kad ste saznali kako se tvari dijele, sljedeći zadatak prepiši u bilježnicu i zadane tvari svrstaj u pripadajuću kategoriju. Ukoliko ti neki pojam od ponuđenih tvari nije poznat svojim sastavom ili sa formulom, upiši ga u internet tražilicu da vidiš o čemu se radi. Sve tvari možemo svrstati u tri osnovna agregacijska stanja, a to su plinovito agregacijsko stanje koje označavamo sa G, zašto sa G? Jer dolazi od engleske riječi gas. Tekuće agregacijsko stanje koje označavamo sa L. L je oznaka jer u engleskom govornom području tekućina je liquid. I čvrsto agregacijsko stanje koje označavamo sa slovom S zato što u engleskom govornom području čvrsta tvar je solid. Svako agregacijsko stanje možeš prevesti u neko drugo djelovanjem ili temperature ili u određenim varijantama tlaka. Primjerice, ako imaš kocku leda koja je u čvrstom agregacijskom stanju i želiš je prevesti u tekućinu, tada ćeš svoju kocku leda podvrgnuti zagrijavanju. Zagrijavanjem kidaš međumolekulske sile u kockici leda i čestice se počnu slobodnije gibati, što onda odlikuje tekuće agregacijsko stanje. Ako želiš svoju vodu sad koja ti je u tekućini prevesti u plin, tada ćeš je staviti na štednjak i zagrijati do te mjere da se kidaju međumolekulske sile u tekućini i da čestice postanu toliko slobodne da mogu prijeći u plinovitu fazu. Vrijedi i obrat. Plin moraš ohladiti da pređeš u tekućinu. Tekućinu također moraš ohladiti ako želiš prijeći u čvrsto agregacijsko stanje. Zamijeti kako prijelaz između tekućine i plina može biti mijenjan i djelovanjem tlaka. Zašto? Pa zato što tekućina i plin mogu ovisno o tlaku mijenjati svoj volumen. Mi smo naučili formulu koja povezuje tlak i volumen, a to je opća plinska konstanta, to jest jednadžba. Iz ove tu jednadžbe, ako je istransformiramo, dobivamo da je P jednako nRT kroz V, odnosno vidim odnos tlaka i volumena koji je obrnuto proporcionalan. Pa onda, ako ja želim prevesti plin u tekućinu, tada ću jako, jako povećati tlak, zato što povećanjem tlaka smanjujem volumen sustava. U manjem volumenu čestice su si bliže i počnu stvarati snažnije međumolekulske sile, odnosno dovoljnim povećanjem tlaka mi prevedemo plin u tekućinu. Može vrijediti i obrat. Ako želiš tekućinu djelovanjem tlaka prevesti u plin, tada ćeš napraviti sljedeće. Smanjit ćeš tlak u sustavu. Smanjivanjem tlaka u sustavu povećavaš volumen. U većem volumenu čestice se slobodnije gibaju, između njih prevladavaju slabije međumolekulske sile, a čim su sile slabije, to je
tvar onda moguće na vrlo lakši način prevesti u plin. Dakle, prisjeti se ove formule, odnosa tlaka i volumena, kako bi znao objasniti djelovanje tlaka ako želiš tekuće prevesti u plin i obrnuto. Ovdje tu su vam još jednom navedena sva agregacijska stanja i njihove odlike. Pa tako, čvrsto agregacijsko stanje odlikuje stalna masa, stalni volumen, stalni tlak, a kažemo da čestice u čvrstom agregacijskom stanju samo titraju oko ravnotežnog položaja. Tekuće agregacijsko stanje ima stalnu masu, stalni volumen i stalni tlak, ali čestice se ovdje relativno slobodno gibaju na manjim udaljenostima. Takvo gibanje opisujemo terminom Brownovo gibanje. Dakle, sad pogledaj na ovoj tu animaciji što je Brownovo gibanje. To je gibanje koje postoji i nastaje uslijed međusobnog sudaranja čestica u tekućini. To sudaranje uzrokuje pomalo nasumično i kaotično gibanje čestica. I to onda nazivamo Brownovim gibanjem. Plinovito agregacijsko stanje odlikuje stalna masa, ali promjenjivi volumen i promjenjivi tlak. A čestice u sustavu nemaju nikakvog reda, nego se kaotično i nasumično gibaju u svim smjerovima i kao da žele pobjeći jedna od druge. Ovdje tu je još jednom naglašeno kako agregacijsko stanje ovisi o građi čestica i snazi već spomenutih međumolekulskih sila između njih. Postoji još jedno agregacijsko stanje koje ne spada u ova tri osnovna, a to je plazma. Plazma je primjerice vatra. Vatra ne može biti logički svrstana niti u jednu od ove tri kategorije, niti je čvrsta, niti je tekuća, niti je plinovita. Detaljnim izučavanjem građe vatre, to je strukture vatre kao entiteta, znanstvenici su uvidjeli kako se u vatri nalazi stanje potpuno ionizirane tvari u kojima su čestice razdvojene na ione, a pojedini ioni su čak otpustili i elektrone. Dakle, stanje u kojima nam postoje ioni i slobodni elektroni. Kažemo dakle da je plazma još jednom stanje potpuno ionizirane tvari i primjer takvog agregacijskog stanja je još jednom vatra. Današnju lekciju i sve ovo što smo rekli, što ste vidjeli na pojedinim slajdovima, prepišite si u svoje bilježnice. Također, ono što sam pričala, napišite si u obliku nekakvih natuknica ili napomena kako bi također i vi znali objasniti stvari koje smo objašnjavali tijekom ove lekcije. U datoteku ću vam uploadati pod ovaj sat i radni listić za ponavljanje o agregacijskim stanjima. Pozdrav svima i nadam se da se čujemo ili još bolje vidimo uskoro.